Pozdravljam sve vas koji ste danas ovdje i koji ćete sljedeća tri dana sudjelovati u ovoj radionici posvećenoj digitalizaciji javnih usluga. Meni je drago da ćemo na ovaj način i malo više u hrvatskoj javnosti emancipirati i rad državne škole za javnu upravu, što mislim da je posebno važno. Ona ovdje postoji sada 9 godina i važan je generator novih znanja za državne službenike i dužnosnike na raznim razinama i očekujem da će ovo dati dodatnu prepoznatljivost i posebno naglasiti važnost cjeloživotnog obrazovanja kao jamstva uspješnijeg djelovanja u različitim profesijama, ovdje je riječ o državnoj upravi. Imao sam prigodu i osobno 2011. sudjelovati u jednom programu Harvard Kennedy School of Government, jedan od vaših programa za rukovoditelje, i moram priznati da neki koncepti, neke ideje, neki načini promišljanja, rješavanja problema, analize, sinteze, učenja na primjerima slučajeva koji se najčešće koriste kao metodologija na ovakvim programima, izrazito koriste u svakodnevnom radu gdje se moramo baviti javnim politikama i naravno u procesu donošenja odluka. Drago mi je da je veliki broj naših sugrađana u godinama koje su iza nas, upravo zahvaljujući stipendijama obitelji Lukšić, također boravili na Harvardu. Ovaj puta okrenuli smo koncept i rekli smo pokušajmo organizirati ovakav događaj u Hrvatskoj uz nezaobilaznu i vrlo značajnu podršku obitelji Lukšić. Digitalizacija zauzima vrlo važno mjesto u programu Vlade Republike Hrvatske. Ona je u dobrom zamahu, no pravi rezultati koji će se osjetiti i u radu državne uprave i u koristima za hrvatske građane trebaju doći. Mi smo usvojili strategiju e-Hrvatska 2020 i njen akcijski plan, gdje je planirano 126 projekata u iznosu od 2,7 milijardi kuna iz raznih izvora financiranja. Radimo na nizu projekata digitalizacije javne uprave, od kojih želim istaknuti onaj najveći, a to je uspostava centra dijeljenih usluga, takozvani oblak, odnosno jedinstveno mjesto na kojem će se razvijati sve vladine elektronične usluge i osigurati međusobna digitalna razmjena podataka svih vladinih tijela. Ovaj projekt vrijedan je preko 360 milijuna kuna, a većinom se financira iz Europskog regionalnog razvojnog fonda. Naš sustav e-građani, koji već koristi preko 650 tisuća građana, omogućava personalizirani digitalni profil za svakog građanina i trenutno pruža 54 javne usluge, a broj usluga raste. Oko sustava e-građani već je pristupačan svim građanima, dakle sada je malo i do angažmana naših sugrađana kako da se uključuju osobno u proces digitalizacije. Oko 2 milijuna građana kojima je izdana elektronička osobna iskaznica mogu pristupiti sustavu e-građani s najvišom razinom sigurnosti kao i drugim digitalnim sustavima država članica Europske unije. Ono što je posebno važno, a osobito za javnost, da će se ova radionica fokusirati na digitalizaciju u zdravstvu i to zbog njene kompleksnosti. Danas već možemo ući u portal zdravlja koji liječnike obiteljske prakse povezuje sa svojim pacijentima i kroz digitalni profil sustava e-građani nudi im mogućnost uvida u laboratorijske nalaze i propisane lijekove. Sljedeći je korak povezivanje bolnica s liječnicima obiteljske prakse i omogućavanje uspostave cjelovitog zdravstvenog e-kartona. Ovakva usluga bila bi od vitalne važnosti za liječnike hitne pomoći, omogućila bi bolju koordinaciju zdravstvene skrbi prema kroničnim bolesnicima i s vremenom značajne uštede u zdravstvu kroz uklanjanje nepotrebnih postupaka u liječenju. Svakako jedan od naših glavnih izazova odnosi se na potrebu da građanima bolje pojasnimo korist koju digitalizacija donosi društvu i o čemu ovisi da njeno uvođenje bude uspješno. Želim da svi sudionici koji su danas ovdje
iskoriste ovu priliku da steknu što više znanja, da ne izostaju sa ovih radionica u sljedeća tri dana, jer koliko ja znam u kulturi Harvarda to se baš ne gleda najbolje. A ja na vas apeliram da, s obzirom da smo dogovorili da ste ova tri dana se obvezali biti na ovim predavanjima, da to zaista bude jedan u cijelosti profesionalni angažman. A uspjeh ove radionice mjerit će se prije svega vašom sposobnošću da u okviru nadležnosti koje imate, a neki od vas su ovdje i državni tajnici, pomoćnici ministara, ravnatelji pojedinih institucija, možete na kvalitetniji način objasniti ono što radite, objasniti politike iz sektora kojim se bavite, pojasniti korake koji su nužni za ostvarenje zadanih ciljeva, a osobito u digitalizaciji javnih usluga i kako će ova iskustva unaprijediti sve ono što radite u okviru vaših nadležnosti, a koja će unaprijediti zdravstveni sustav u Republici Hrvatskoj u kontekstu globalnog procesa, digitalizacije i drago mi je da se evo baš ovaj današnji skup, odnosno početak ove radionice događa u tjednu kada počinje još jedan svjetski gospodarski forum u Davosu, a znate da je tamo jedna od ključnih tema četvrta industrijska revolucija u okviru koje su i inovacije i digitalizacija i investicije, naravno oni koncepti koji pojašnjavaju svijet u kojem živimo i nameću državama poput naše zadaću da se što brže prilagođavamo i uključujemo u taj koncept. Jedino na taj način možemo ostvariti i kvalitetu javnih usluga i konkurentnost našeg gospodarstva. Zahvaljujem još jednom svima, posebno našim gostima sa Harvarda, obitelji Lukšić, gospodinu Vujeviću i veselim se da će upravo sada gospođa Kepman u ime ovoga segmenta obrazovanja na Harvardskoj školi Kennedy School of Government potpisati i suradnju sa državnom školom za javnu upravu. Hvala vam lijepo.